Da. Evo, prvo bih rekao što se tiče svih nevolja i tragedija iz 90-ih, ponovno ću reći da izražavam sućut svim nevinim žrtvama. Ne bi na ovaj način ulazio u usporedbe gdje je veći zločin, gdje je veća tragedija. Previše ljudi, previše nevine krvi je proliveno na ovim prostorima, od Hrvatske do Bosne i Hercegovine i šire. Što se tiče njegove izjave o obitelji Zec, isto bi drugim riječima se izrazio. Dakle, treba reći da svaka nevina žrtva, pogotovo dijete, treba žaliti i ne smije se tu ništa relativizirati. Međutim, ponovit ću također da preko 400 djece, hrvatske djece, je stradalo u Domovinskom ratu. Pitanje je kolika je odšteta isplaćena tim obiteljima. Je li je moguće uopće u medijskom prostoru dati dužnu pažnju svakoj žrtvi? Dakle, tu... Dakle, on na neki način govori što misli vrlo izravno, bez celofana, rekao bi, to nekome smeta, nekome je drago. Međutim, kad je riječ o genocidu, mislim da Hrvatska treba ustrajati u tužbi protiv Srbije. Dakle, to je po meni nesporno i nije dovoljno učinila do sada. Mislim da imamo dovoljno jakih argumenata na našoj strani. Sad na ovu temu, pored onoga što sam uvodno rekao, volio bih da moj kolega Stipo Mlinarić isto nešto kaže.